U Hrvatskoj postoji velik broj neiskorištenih zemljišta. Istovremeno, tisuće mladih izviđača iz Europe želi provesti svoje slobodno vrijeme u Hrvatskoj, žele boraviti u prirodi i kampirati na otvorenom, upoznavati lokalnu kulturu i znamenitosti. Za razliku od ostatka Europe, u Hrvatskoj takva organizirana ponuda ne postoji. Rješenje je projekt Gradovi i općine prijatelji izviđača. Gradovi i općine daju na korištenje slobodna zemljišta koje izviđači mogu koristiti za kampiranje. Uz pomoć internet platforme na detaljnoj karti prikazuju se gradovi i općine, prijatelji izviđača i slobodna zemljišta za kampiranje. Osim toga, širokoj populaciji od preko 50 milijuna izviđača iz cijelog svijeta, gradovi i općine mogu na jednom mjestu ponuditi brojne kulturne, prirodne, društvene i ostale sadržaje. Izviđačke udruge iz cijelog svijeta tako mogu jednostavno planirati svoj boravak i obilazak Hrvatske. Korištenjem lokalnih usluga i sadržaja, izviđači doprinose razvoju lokalnog gospodarstva. Također pokazuju zahvalnost za gostoprimstvo akcijama za opće dobro, pomažući zajednici u kojoj borave. Na danas neiskorištenim zemljištima već sutra se može čuti vesela pjesma izviđača iz cijelog svijeta, okupljenih oko logorske vatre. Jer izviđači stvaraju bolji svijet.